po preporuci predsjednika antifašista Buzet, gospodina Ede ili druga Ede Jermana, nalazimo se na mjestu Slum, gdje se nalazi odmorište svećenika Šime Milanovića Partizana, koji je 1943. godine poginuo u Drugom svjetskom ratu. A sada da pogledamo malo dalje, unutra njegovo odmorište, spomen odmorište koje je napravljeno njemu u spomen. Evo došli smo tu na vrh gdje se nalazi taj spomenik koji je postavila udruga antifašista Bužestine, općina Lanišće, mještani Sluma, rujan 2015. Šime Milanović je bio svećenik velečasni i pristupio je partizanima u antifašističku borbu protiv neprijatelja, gdje je izgubio život. Evo piše: Šime, laka ti bila Istarska zemlja koju si toliko ljubio, brat Božo.